govore kako čovjek može biti šta? Gori od životinja, lijepo. A jeste li govorili ikada, jeste li ikada kazali taj novinar koji je to napisao i drugi novinar koji pišu o svemu i sa čemu? Kažu, ne znam, tri dana se vrti po svim onim elektronskim medijima, se vrti slika kako su, ne znam, tamo piton progutao psa. Čovjek pustio pitona da proguta psa, da vidi kako to izgleda. Zanimljivo. Ona je tamo, ne znam, ubio mačku. Mačka ga probudila dok je spavao, grebala na vrata i on je ubije. I o tome pišu Bruji region o tome. Kako je 4-5 onih huligana mali zavezali psa, to udarali ga dok nije... To je bilo ovdje gore, gdje je bilo, negdje na sjeveru. Fino. Kod nas u islamu se ne može nepravda činiti ni životinjama. Čak imamo pravilnik u Mekki. U Mekki imamo pravilnik koji je najžešći, da ne smiješ, kaže se, la yunafiru sajduhu. Ne smiješ rasterivati one životinje u Mekki. Dođeš, znači, po drvo, ti gladan, pored tebe zec. Ti ga gledaš, on te gleda, ne smiješ dići ruke. Čak ne smiješ udati ni dlanom od landa, pobjegne iz hlada, da bi ti se odmorio. Ne smiješ doći u hlad gdje zec boravi, ili srna, nije bitno, i udari dlanom od landa, pobjegne da bi ti spavao. Ne smiješ ništa. Prođeš pored njega i tražiš se drugo drvo. To je njegovo. To je pravilnik nas muslimana. I to nas ne treba niko učiti. Ali nam recite, kada vi pišete tamo o tome kako je neko ubio bika, a naravno da ljudi dođu i da se tako zabavljaju, da gledaju to što se radi, jel tako, borba među životinjama raznorazne, to je sve islam zabranio. Te koride raznorazne što ima, to sve sunete buđehla. Islam je od toga čist, kao što je Jusufa košulja čista od krvi njegove. Isto tako. Nikakve veze su tim nema islam. Ljudi se zabavljaju, gledaju kako neko ubija životinje, oni sjedi se i aplaudiraju kako ovaj ubija životinje. To treba dobro čovjek biti, jel tako? Da bi se divio tako nečemu. Međutim, dešava se i to. I to neko, ljudi smatraju civilizacijom i napretkom i tako dalje. Mi kad zakolimo životinju, a ne ubijemo je prije toga, dunjaluk se digne. I evo, zabrane su gore po Evropi, zabrane svugdje, znači to se uvodi masovno, znači kao zakon da moraš ubiti prije toga, a oni mogu izići i ubijati životinje i ovi gledaju, aplaudiraju i smiju se tome i to im zabavno kako se životinja ubija. Dobro, vi koji pišete o tome kako je ubijena životinja, jeste li napisali o tome da je ovi dana na desetine djece muslimanske, da su Siri ubijene na gdje se isprobava, znači gdje su poligon za vježbanje, isprobavanje najmoćnijeg oružja koje ima. Jeste li napisali tako jedan članak pa da se tu zaplakao, da se napisao to nije humano, to nije ljudski, to nije, bar ostavite nejač na miru ako ne druge ljude pod izgurom borbe protiv terorizma. Jeste li napisali to kada je bio rat u Bosni i Hercegovini, kada je bilo na drugim, jeste to napisali gore za ovaj Burmu, gdje pale muslimane, žive muslimansku djecu. Jeste tako nešto napisali kako to nije ljudski i kako čovjek može biti nečovjek? Jeste bar tako nešto napisali? Ne, nego kad neko tamo ubije bika ili ubije psa, onda o tome se bruji, a vamo se zanemari, znači benoade. To su znači kriteriji koji insanu da razum, da mu stane, ne može shvatiti, ne može razumjeti ljude koji plaću i krokodilske suze liju kada je u pitanju nekakav kućni ljubimac, a gledaju šta se radi sa muslimanskom djecom svakodnevno i niko ne digne svoj glas niti da progovori, čak što više ne smiju progovoriti.